Pa evo, nakon ove nedjeljne utakmice odradili smo dva treninga, danas popodne imamo treći trening, sutra još aktivaciju do utakmice i uglavnom svi igrači su, osim Leovca, na dispoziciji. Oko Belje situacija da ćemo još vidjeti na današnjem treningu, sutra na aktivaciji, da li je sposoban pomoći momčadi. Topčagić ima nekih laganih problema, a svi ostali su na dispoziciji za utakmicu i spremni udovoljiti svim zahtjevima utakmice. Dobro, evo, naravno za uvod dovoljno, krenimo odmah na vaša pitanja. Izvolite, Dario Andraković, Televizija Slavonija i Baranja. Nenade, jeste li razgovarali s igračima, bio sastanak i sad poslije toga jeste donijeli li neke odluke, odnosno onaj vaše izjave poslije utakmice, hoće li to razmat, momčad je možda još donijeti novih nezadovoljnih, što ste rekli da će još biti nezadovoljniji? Aha, vidite, nezadovoljnih. Imamo 30 igrača, svi oni imaju profesionalne ugovore sa NK Osijekom, njihov je zadatak da treniraju, da se stave u službu momčadi, da stave svoj ego po strani i da budu na dispoziciji kad ih trener treba. Treneru je da odlučuje ko u određenom trenutku može i treba pomoći momčadi. To da li će biti nezadovoljnih, neće, pa to je njihova stvar, to me uopće ne zanima. Razgovarali smo, analizirali smo utakmicu i sa pojedinim igračima napravili i video analizu da vide gdje su griješili i da vide da nije to što mi pričamo da je to bla bla, nego konkretno, argumentirano ono što nismo bili zadovoljni. Vidjet ćemo na reakciji momčadi da li je to donijelo nešto. Ja vjerujem da hoće, ali rekli smo već nakon prve utakmice sa Goricom da želimo našim navijačima ponuditi u svakoj utakmici borbu, barem borbu i barem veliku angažiranost, veliku odgovornost u igri i to u ovoj utakmici protiv Lokomotive nije bio slučaj i zbog toga sam bio jako razočaran. Pogotovo što smo imali jako dobru podršku naših navijača i u prvoj utakmici protiv Gorice pa i u Krančeviću je protiv Lokomotive. Tako da samo oni koji su spremni davati svoj maksimum u svakoj utakmici, ti će biti u momčadi. Teren je mjerilo svega. Dado Kasač, Osječka TV. Ako Belje bude osposobljen, da li će on biti spreman za od početka pa dok li izdrži ili bi čekao na klupi pa onda popotati? To je dobro pitanje. Vidit ćemo, kažem, da li je on 100% spreman ili ne. Ukoliko ne bude 100% spreman, onda bi mogao biti na klupi i eventualno ukoliko bude trebala pomoć momčadi da ga stavimo u igru. Ali razmišljamo obje opcije razmišljam. Da li to znači da je najbliže opcija da počne 11-orica koja je u Astani počela? Pa kažem, rekao sam da Topčagić ima problem, on je u Astani odlično odigrao, ali ima problem sa primicačem, vidjet ćemo, to je jučer bilo, danas ćemo vidjeti kako će se osjećat, da li će moći biti u konkurenciji za momčad, svi ovi ostali, Leovac neće moći igrati, Leovac je ozlijeđen, ima ozlijeđeni aduktor, tako da najvjerojatnije će tu nastupiti Mario Jurčević, ovo ostalo moguće da će biti ekipa kao što je počela tamo u Kazahstanu. Gradimir Đukarić, Sportske novosti. Spomenuli ozljedu Leovca, Šta se njegov povratak? Pa vjerujemo za 2-3 tjedna. Vjerujemo za 2-3 tjedna, sad možda će biti prije, nadamo se i prije, ali evo sad je prošlo 6 dana, on se puno bolje osjeća, ali magnetsku rezonancu kad smo mu radili je još bilo jako puno krvi oko ozljede, tako da nismo mogli točno ustanoviti koliko je teška ozljeda, ali on vjeruje isto da nije nešto veliko i da bi mogao pomoći momčadi za 1-2-3 tjedna. Bizarna situacija, ali u jednom dijelu sezone su desni bekovi bili ozljeđeni, sad su danas lijevi bekovi. Da, nažalost Cvijanović i evo sad Leovac, ali imamo Marija Jurčevića, imamo i Evgena Čeberka koji može pomoći u toj poziciji, imamo na kraju krajeva i Matu Miloša koji je neki utakmic igrao na ljevom beku, tako da ćemo se, imamo i mladog Zebeca kojeg smo dali u Vukovar na posudbu, odnosno na dvojnu registraciju kojeg isto možemo u svakom trenutku povući,
tako da snaći ćemo se dok se ne vrati Leovac, ali kažem, imamo, Mario je, pogotovo Mario je pokazao ove dvije utakmice dosta dobru igru, pola sata u Kazahstanu i sad protiv Lokomotive bio jedan od zapaženijih igrača. Možemo dalje. Dalibor Keller, Glas Slavonije. Brlega pitanje. Ulazimo u utakmicu s prednosti, međutim to sigurno ne znači da je sve gotovo, osim što su Kazahstanci rekli da još nije sve gotovo, znači treba biti ipak oprezan bez obzira na tu prednost koju smo napravili. Pa naravno da treba biti oprezan, sigurno da moramo biti na najvišoj mogućoj razini da preskočimo i tu prepreku, ali uvjeren sam da ćemo sad pokazati karakter, nakon ove slabije malo utakmice se dići i uz pomoć naših navijača proći Kazahstance. Gradimir Đukarić. Petre, da nastavimo ovaj odnos s Kazahstancima, kako si impresivno ti ostaje u tu utakmicu? Pa jedna je tvrda ekipa, dobra na prekidima, puno ubacivanja sa strane i za od pozicije i sa kornera, ali mislim da smo kvalitetni i već smo to dijelom pokazali u prvoj utakmici i sad ćemo sigurno to potvrditi u drugoj. Možemo dalje s pitanjima. Dalibor Keller. Dosta problema imamo s tim kreacijom prilika. Malo šanse stvaramo, dobro, tamo protiv Kazahstanaca je bilo okej, ali ovo je bio prvenstvene utakmice. Nismo se baš istaknuli na tom planu, da to zabrinjava i imaš neka rješenja nova ili... To ne zabrinjava me, to nešto specijalno. Na početku smo sezone imali smo jako naporne pripreme, nismo ni u pripremama bili briljantni, iako smo pobjeđivali utakmice, ali još ti naši igrači, ofanzivni igrači nisu došli možda do potrebne svježine i potrebne forme. Puno je lakše obrambenim igračima podnijeti teret priprema, dok ovi ofanzivci koji žive i od brzine, i od driblinga, i od pravljenja viška na terenu u situacijama 1-1, možda nemaju još potrebnu svježinu. Vjerujem da ćemo iz utakmice u utakmicu biti bolji u tome. Evo, sad smo imali u ovoj utakmici, smo probali igrati u rombu sa dva napadača, sa Laslom iza njih, pa opet to nije bilo onako kako sam ja očekivao, čak ni u trenucima kad smo vodili 1-0. Nismo imali dominaciju na terenu koju smo željeli imati, nismo imali kontrolu lopte koju smo željeli imati, ali kažem, vjerujem da ćemo se iz utakmice u utakmicu dizati kad igrači isto dođu do svježine i do malo bolje forme. Reći ću vam par tehničkih stvari i volio bih da to zabilježite u svojim medijima. Prvo, što se tiče određenih sigurnosnih pravila za vrijeme utakmice. Dakle, nema zadržavanja gledatelja na prolazima, na stepenicama i u prostoru uz ogradu. Logično, pritom ni na samoj ogradi. Tu moramo upozoriti ljude jer imamo i naputke iz UEFA u smislu sigurnosnih pravila i jednostavno moramo ih prenijeti svima onima koji će doći na utakmicu. Što se tiče prodaje ulaznica, danas do 18 sati, sutra u vremenu od 10 do 21 sat, dakako da je i dalje moguća kupovina polugodišnjih ulaznica i učlanjenje u klub. Danas do 18, sutra po tom pitanju blagajna će biti otvorena od 10 do 16 sati na Ticket Pointu. Svi znate i svi navijači gdje se nalazi Ticket Point na ovom prostoru između naše zapadne tribine i dvorane Gradski vrt. Utakmica počinje u 20 sati i 30 minuta, a vrata stadiona bit će otvorena već od 18.30. Uz ove sigurnosne mjere, određene provjere na samim ulazima, mogući red na blagajni, opet ide naš poziv i naša zamolba da se dođe ranije, da bi se izbjegla gužva, jer gužva bude i kad ima 4.000 ljudi koji su, recimo, pri dolasku na stadion, da ne govorimo o brojci koja bi nam bila još ljepša, još poželjnija. Pa evo, samo ako možete i vi prenijeti u medijima i pozvati ljude da dođu ranije. Dario, izvoli. Možete
Pirate, ovo jeste da se zanimate za ovog nigerijskog napadača. Nikad čuo. Da? Nikad čuo. Hoće li biti pojačanje, oni je sad da komentiramo slučajke koji izjavljaju da Osijek ovo ljetni prilaz, jer vi ste već rekli zašto niste dovodili pojačanja, da ne dovodi zato što nema ambicije prvaka. Pa ne znam, dovest ćemo ako prodamo. Dovest ćemo, imamo jako puno igrača, dosta smo se igrača i riješili. Nekim igrače smo raskinuli ugovore, nekima neke napravili posudbe, neke transferirali, tako da vidjet ćemo. Ja sam zadovoljan sa svojom momčadi. Ja sam rekao što su naši ciljevi, izboriti Europu, biti među prva četiri u Hrvatskoj i ukoliko nam se ukaže prilika za nešto više, onda ćemo pokušati pomrsiti planove jačima od sebe, ali to nije nikad bio cilj, niti će biti cilj. Sad smo fokusirani apsolutno na Europu i na europsku utakmicu, ali mislim da imamo kvalitetnu ekipu, imamo kvalitetne igrače, igrače koji mogu sigurno ponoviti sezonu, prethodnu sezonu, s nadom da ćemo u Europi biti puno kvalitetniji. Gradimir? Kazahstanci su bili relativno nepoznanica, pogotovo s obzirom na 5-6 igrača koji su dobili netom u prijelaznom roku. Koliko sada više imate nekakvih spoznaja? Možete očekivati? Da, pa dobro, oni su ispunili naše očekivanja, točno su se prezentirali u prvoj utakmici onako kako smo mi mislili da će se prezentirati, da će se braniti u nižem bloku, da će pokušati igrati dosta sa dugim loptama i da će koristiti svaki prekid za dolazak u napad i tu su i pokazali da mogu biti jako opasni i na ubačajima iz auta, isto tako iz kornera. Oni su nama stvorili u Kazahstanu 3-4 jako dobre situacije, tako da veliki izazov pred nama i moramo biti maksimalno fokusirani od prve sekunde do zadnje ako želimo pobijediti tu utakmicu, a želimo je pobijediti pod svaku cijenu. Dobro, nas ne zanima šta oni, kako oni, mi želimo se fokusirati na sebe, na svoj rad na terenu, pokušati dominirati utakmicu, pokušati našim navijačima donijeti jedno zadovoljstvo, dobre utakmice, pobjede, evropske pobjede, to bi nam bio jako veliki impuls za sve ono što dolazi.